iz ove zapljene i organizacije smo uvjereni da ne stoje samo ove dvije osobe, nego zasigurno su oni dio jedne kriminalne skupine. Jučerašnjeg dana su policijski službenici službe kriminaliteta droga, sektora kriminalističke policije, ove policijske uprave, dovršili provođenje kriminalističkog istraživanja nad dvije muške osobe starosti 50 i 27 godina, zbog osnovane sumnje da su počinili kazneno djelo neovlaštena proizvodnja i promet drogama i kaznenog djela nedozvoljeno posjedovanje, izrada i nabavljanje oružja i eksplozivnih tvari. Prikupljena su određena operativna saznanja koja su ukazivala na činjenicu da se u okolici grada Zagreba, konkretnije mjestu Gornje Orješje, na nama tada nepoznatoj lokaciji nalazi obiteljska kuća koja služi sa isključivom svrhom skladištenja droge i pripremanja droge za njenu daljnju neovlaštenu prodaju.